U mjestu Vid, udaljenom 3 km od Metkovića, u području doline rijeke Neretve, nalaze se ostaci antičkog grada Narone. Narona, rimska kolonija i empori, koji je svoje ogromno bogatstvo temeljio na trgovini, najdragocjeniji je ostatak povijesne baštine na ovom prostoru. Kao jedinstveni arheološki lokalitet koji je otkriven 1995. godine, svrstan je među najznačajnija arheološka nalazišta izvan Rima. Od 2007. godine na tom lokalitetu otvoren je Arheološki muzej Narona, kao prvi muzej u Hrvatskoj izgrađen in situ, odnosno na mjestu nalaza. Do 1995. godine za Naronu je znalo samo lokalno stanovništvo doline Neretve, povjesničari i arheolozi. Tada su dugogodišnja istraživanja urodila plodom. Na postojanje važne rimske građevine ukazivali su vidljivi ostaci antičkog zida i dijelova monumentalnog antičkog ukrasa. Forum je otkriven ispod današnjeg Seoskog trga, koji se naslanja na Augusteum, a na tom je mjestu izgrađen Muzej Narone s impresivnom zbirkom arheoloških nalaza prikupljenih tijekom istraživanja i izloženih u stalnom postavu muzeja. Na prostranom rimskom forumu najimpresivnije zdanje je Augusteum, otkriven 1995. Taj mali hram s celom i predvorjem bio je podignut za cara Augusta oko 10. godine prije Krista, a porušen je na prijelazu 4. i 5. stoljeća. Na forumu, gdje su se nekad nalazile Plečaševe štale, otkopano je 16 hramskih kipova, cara Augusta i njegove obitelji, te ostalih rimskih moćnika i božanstava. Sve skulpture iz Narone pronađene su jako dobro očuvane, osim činjenice da su nađene bez glava, što se objašnjava njihovim nasilnim uklanjanjem tokom kasnih stoljeća, kada je kršćanstvo postalo službena religija u carstvu, te je hram porušen i kipovi su bez glava zbačeni s postolja. Neke glave su nađene i prije otkrića samog hrama, na primjer glava cara Vespazijana te glava Augustove supruge, carice Livije. Skulpture su stoljećima bile dobro skrivene pod gustim naslagama zemlje i gnoja, jer je mjesto otkrića ranije bilo kompleks seoskih staja. Nakon što je grad Metković otkupio zemljište, započela su iskapanja stručnjaka Arheološkog muzeja u Splitu pod vodstvom profesora Emilija Marina. Tijekom istraživanja pronađen je tako čitav niz kipova, kao i postolje za privatni Venerin kip, preko kojeg je pao prevrnut carski kip. Dobro stanje spomenika može se zahvaliti i činjenici da je uništenje hrama bilo ritualnog karaktera, te čin desakralizacije nije nužno pratila pretjerana količina rušilačkog bijesa. U 1. stoljeću prije Krista ovo naselje postaje kolonija Julija Narona, rimska kolonija, vojno, upravno, sudsko i kulturno središte Naronitanskog okruga. Uz trgovinu cvijeta graditeljstvo, kiparstvo i slikarstvo. Od fascinantnih kipova posebno dominira središnji kip, ujedno i najveći, a to je kip cara Augusta. Augusteum Narone sa 16 sačuvanih velikih kipova od ukupno vjerojatno preko 20 predstavlja najbrojniju skupinu rimskih carskih kipova dosad uopće pronađenu. Uz kipove je nađen i posvetni natpis carskoga namjesnika Publija Cornelia Dolabelle, Divo Augusto, koji je vjerojatno postavio Augustov kip 14. godine nakon njegove smrti. O kvaliteti gradnje svjedoče i ostaci građevina s podnim mozaicima, uz zapadni rub foruma te građevine s apsidama zapadno od hrama. U muzeju je i bogata zbirka predmeta i povijesne građe. Narona se u zadnjih nekoliko desetljeća pokazala kao nepresušan izvor izvanrednih otkrića koja su još podložna istraživanjima te preciznom datiranju i restauraciji. Kameja sa Livijinim portretom na staklu rijetko je sačuvani primjerak, a datira iz vremena između 14. i 37. godine, kao i zbirka staklenih predmeta iz tog vremena. Zidne i stropne freske, mozaici, kapiteli, arhitravne grede govore o velikom broju monumentalnih građevina, od kojih neke tek treba otkriti. Ovo impresivno zdanje predstavlja neprocjenjivo bogatstvo, kako hrvatske, tako i svjetske baštine.
Prvi rimski car Oktavijan August umro je 14. godine upravo u mjesecu Augustu ili kolovozu, koji je samo 20 godina ranije tako prozvan po njemu. Ranije se mjesec August zvao Sextilis.